U nekim slavonskim općinama poljoprivreda u njihovom tom bruto proizvodu sudjeluje ne sa 80 nego sa 100%, u Istri taj slučaj je negdje 3 ili 4%, ali u našoj memoriji, pod navodnicima, poljoprivreda sudjeluje jer smo svi u prvoj ili drugoj generaciji sa sela itekako silni. Da potpore rastu pred izbore, to se gospodo vidi u ovoj tablici broj 8 na strani 25, pa tako 2006. tu smo imali, kad govorimo o poljoprivredi, 2,5 milijarde kuna, 2007. već se to diže za milijardu kuna, 2009. ostaje na tih 3,6 milijardi kuna, 2010. priprema za 2011. već se je došlo na 4 milijarde kuna. Što su to poljoprivredni poticaji? Dobro se vidi na strani 24. 25, pa se ovdje kaže da potpora od 3,6 milijardi kuna odnosi se na poticaje poljoprivredne proizvodnje i intervencije na tržištu u iznosu od 2,9 milijardi kuna, investicijske potpore...